Sletanjem aviona C-130 iz baze u Njemačkoj u zračnu bazu Dubrave zvanično je počela zajednička vojna vježba pripadnika oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država i Bosne i Hercegovine. Vježba pod nazivom Srebrna strijela trajaće 4 dana. U sklopu vježbi će se uvježbavati pripadnici oružanih snaga u ukrcaju i iskrcaju aviona C-130 Hercules i navođenje aviona. Ovo je zajednička vježba oružanih snaga i SAD-a uz potporu Međunarodne zračne luke Tuzla. Sam cilj ove vježbe je da oružane snage podignu razinu interoperabilnosti sa snagama NATO-a, a samim time ćemo i trasirati put BiH prema NATO-u. Tokom vježbe predviđena je i obuka kontrolora za navođenje aviona. Velika je čast doći ovdje i biti dio združene vježbe u kojoj sudjeluju pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine i oružanih snaga iz Sjedinjenih Američkih Država. U ova 4 dana radit ćemo posebne vježbe utovara i istovara. Drago mi je što smo ovdje jer cilj je da svaka strana nauči nešto od druge vojne snage. Vježba Srebrna strijela podržava NATO integracije i interoperabilnost za Bosnu i Hercegovinu, a sudjelovanjem iz zračnih snaga SAD u vježbi poboljšava se, kako navode u 5. brigadi, interoperabilnost sa oružanim snagama BiH, kao i posvećenost sigurnosti i stabilnosti na Balkanu.